Isuse Marija. Dragi štovatelji svetog Franje Asiškoga, dragi hodočasnici, poštovani župljani, sve vas srdačno pozdravljam ovdje u crkvi svetog Franje Asiškoga na današnji dan kada slavimo zaštitnika naše župe svetog Franju Asiškoga. Svima izražavam lijepe riječi dobrodošlice. Pozdravljam slušatelje radio postaje Marija koja prenosi ovo misno slavlje. Pozdravljam naše novake z Gorice. Pozdravljam prisutne svećenike na čelu s gvardijanom fraperom Kulišem. Na poseban način pozdravljam profesora fra Josipa Jozića koji će predvoditi ovu svetu misu. Fra Josipe, izvolite započeti misu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospode s vama. Braćo i sestre, priznajmo svoje grijehe kako bismo mogli dostojno proslaviti ovo mislovno tajstvo. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sanđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se sve mogući Bogu, odpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, Gospodine, smiluj se.
Molimo se, Bože, ti si seravskom ocu Franji dao da u siromaštvu i poniznosti bude živa slika Kristova. Molimo te, daj da pođemo njegovim putem, nasljedujemo tvoga sina i s tobom se udružimo u radosnoj ljubavi. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige Sirahove. Evo onoga koji je za svoga života popravio dom, u svoje vrijeme učvrstio hram, u njegovo je vrijeme vodeno spremište iskopano, jezero poput mora golemo. U brizi da narod izbavi od propasti, utvrdio je grad protiv opsade. Kako li krasan bijaše, okružen mnoštvom ljudi, kad bi izašao iza zastora doma, kao zvijezda danica među oblacima, i kao mjesec pun, kao sunce koje obasjava hram svevišnjega. Riječ gospodnja. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Galačanima. Braćo, Bože sačuvaj da bih se ja ičim ponosio osim križem gospodina našega Isusa Krista, po kojem je meni svijet raspet i ja svijetu. Uistinu, niti je što obrezanje, niti neobrezanje, nego novo stvorenje.
a na sve koji se ovoga pravila budu držali i na sveg Izraela Božjega mir i milosrđe. U buduće neka mi nitko ne dodijava, jer ja na svom tijelu biljege Isusove nosim. Milost Gospodina našega Isusa Krista s duhom vašim, braćo. Amen. Riječ Gospodnja. Svetosti gle novi znaci, kao divni svijetli traci, što ih Franjo zemljom baci i za uzor podaje. Stade Franjo žarom novim, zakonom se Isusovim, vežete pred nikakvom naporom ne sustaje. Taj red novi žiće novo, svijet ne vidje još te ovo, evanđelje Isusovo životom propovjeda. Gledeću uzor samo Krista, apostola četa ista, i njihova svuda čista obnova se provađa. Grubu halju uže paše, noge bose živjet staše, poput ptica brige naše za jelo ne poznaju. Tek uboštvo Franjo pazi, tijelo ni u čem ne mazi, prost požića hoda stazi, bez novca o pojasu. Za samoćom srce teži, licem prostret na tlu leži, žali vrijeme što ono bježi, čas u svijetu izgubljen. Špiljom se od svijeta dijeli, oplakivši život cijeli, razvedri se i usmjeli, ostav dalje zaklonjen. Tako skriven od pećina, uzdigne se do visina, nadzemaljskih sva nizina, osta zauvijek prezrena. Tijelo svoje postom pati, već u zemlji neće znati, riječ tek Božju uživati, duša želi presretna. Iz visina kerub tada, svetom patrijarhu pada, propeti sam Krist se sada, bliži do predstavljenog. Dok promatra muku Krista, zraka svijetlih pet zablista, uresi mu tijelo ista, slika Krista propetog. Franju dobi svete rane, ruku, nogu, desne strane, krmu topla teči stane, propetoga prima lik. Vidi stvari neviđene, čuje riječi nečuvene, tajne svete otkrivene, gleda evo smrtnik. Pokažu se čavli pravi, što Bog sam ih ovdje stavi, teška s njima bol se javi, kao da je razapet. Ljudski razum ovdje staje, odgovora tu ne daje, moć to Božja izvela je, ne priroda ili svijet. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus:
Slavim te, Oče, gospodaru neba i zemlje, što si ovo sakrio od mudrih i umnih, a objavio malenima. Da, Oče, tako se tebi svidjelo. Sve meni preda Otac moj, i nitko ne pozna Sina doli Otac, nitko pozna Oca doli Sin, i onaj kome Sin hoće objaviti. Dođite k meni, svi vi izmoreni i opterećeni, i ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe, učite od mene, jer sam krotka i ponizna srca, i naći ćete spokoj dušama svojim. Uistinu, jara mi je moj sladak, i vreme moje lako. Riječ gospodnja. Braćo i sestre, mi fratri u svome imenu i prezimenu imamo jednu riječ koju razumijevamo kao krepost i kao takvu primjenjujemo i razumijevamo je da vrijedi za sve. Mi se zovemo Ordo Fratrum Minorum, red franjevački braće koja su mala, minores. Tu riječ Sveti Franjo uzima iz evanđelja koju smo danas čuli, iz onog, dakle, evanđelja u kojem Isus zahvaljuje Ocu Nebeskome da je otajstva svijeta objavio malenima, a ne onima koji su mudri i koji su pametni. I baš u tome smislu riječ minores, dakle, označava one ljude koji ma je Bog objavio tajno. Kada onako vjernički i laički razmišljamo uopće o ovoj riječi, o riječ malen, onda zasigurno da možemo je razumijevati na više načina. Možemo je najprije razumijevati u smislu onih ljudi koji su obespravljeni, koji nemaju, dakle, nikakvoga prava, ljudi koji su možda iz različitih političkih razloga decenijama ili stoljećima čak obespravljeni, pa kažemo to su maleni ljudi. Možemo možda malenost razumijevati i u onome intimnome obiteljskome smislu kada netko tebe ušutkava i ne da ti progovoriti, pa si uvijek donji. Pa onda kada pogledamo te ljude, kada vidimo u biti kako oni reagiraju, što se s njima događa, kažemo da su mali jer ne može doći do riječi. Možda malenost možemo razumijevati i u onome smislu u kojem to talijanska riječ simpliceto znači, dakle, jednostavnog ili prostodušnoga čovjeka, čovjeka, dakle, koji ne teži za nekim velikim ciljevima, čovjeka koji živi sasvim normalno, sasvim prosječno, čovjeka koji se ne nadima, koji se ne pokazuje. A vrlo često, osobito u našim franjevačkim krugovima, zamijenimo ovu riječ malenost za riječ siromaštvo, pa to nekad prenesemo i na narod, prenesemo nekad na one ljude koji su jadni, bijedni, koji nemaju ništa, pa kažemo za te ljude da su maleni.
A u našoj tradiciji Franjevačkoj postoji još jedno značenje za tu malenost, to je takozvana krepost poniznosti, poniznosti koja se kao krepost uzima u prvom redu pred samim Bogom. Što je malenost u Franjinom smislu? Sigurno da malenost u Franjinom smislu ne označava ovu zatucanost ili ušutkanost, jer je Franjo stavljao naglasak na dostojanstvo svakog čovjeka i svega stvorenja. Sigurno da ova malenost ne označava vanjštinu ljudsku, ono kada se čovjek povlači, kada se čovjek i oblači možda siromašno, kada vozi siromašan auto koji ne može upaliti, a u garaži je neki novi. Ta povučenost izvanjska ne označava to u Franjinom smislu malenost. A ne označava ni onu malenost koju mi u riječima svojim izgovaramo kad za sebe kažemo: e, ja sam bijedan i jadan, ili ja sam fratar, nemam ništa. Ni u tome smislu nije riječ o malenosti. Ima jedan Franjin tekst koji je Franjo u testamentu svome napisao, nama svima fratrima poznati, i vama sigurno više puta ste ga čuli. Tekst jedan koji Franjo donosi kratak nakon što je uvidio da će morat postojati Franjevačka zajednica i da će red morati postojati. Pa Franjo piše: nakon što mi je Gospodin dao braću, nitko mi drugi nije rekao šta trebam raditi, nego sam mi je Bog objavio da svoj život i život svoje zajednice trebam utemeljiti na Isusu Kristu i na njegovome evanđelju. I ako ovaj tekst malo prozremo, i naravno u skladu sa evanđeljem ako ga pogledamo, onda uistinu možemo reći da je na prvome mjestu malenost vezana za objavu. Malenost je vezana uz Boga. Malenost je vezana uz kreposti koje nas vežu s Bogom. A ako bismo uzeli što je to u biti što je nama ljudima objavljeno, šta su to, koja su to tajstva spasenja, onda bismo na jedan jednostavan način mogli reći najprije ovo: da ima Boga, zatim da postoji utjeha za sve ljudske tegobe i muke, i da postoji Bog koji je oslonac, u kojem smislu Isus danas u evanđelju kaže: dođite vi meni svi vi izmoreni i opterećeni. Dakle, malen je onaj čovjek koji priznaje Božju volju i koji također u nezgodama svoga vlastitoga života živi i uzima svakodnevno svoj križ na sebe, kao što to Pavao danas u čitanju kaže. Ajmo malo to samo kroz svoj život, braće i sestre, protegnuti, probaciti. Mi ovdje živimo na terenima, nas svako malo nešto iznenađuje. Evo, i mi fratri ovdje i šira možda zajednica, vaša župa ili naše župe ovdje i u Bosni, sjevernije, općine naše imaju problema sa odlaskom našega svijeta. Pa onda imali smo problema naravno sa ratom, imali smo problema prije toga sa sistemima različitim. I nekako to, a osobito ovo zadnje, nas ljude vodi tome da razmišljamo da sav ovaj naš život vodi u nekakvo razočaranje. Razočaranje, pa nismo ni politički ostvarili nešto što smo htjeli. Pa borili smo se, a ništa nismo dobili. Pa uložili smo dosta snage, ali vidiš šta se radi negdje sa strane. I dolazi čovjek u biti do te ideje da kroz to razočaranje moglo bi se reći da i nema tog smisla nekog velikog ovaj naš život, da nema smisla nekog velikog ni ovo što mi idemo u crku, da nema smisla nekog velikog i to što su fratri ovdje prisutni sa nama na našim terenima. To da nema, dakle, smisla, to što nam se nekad pojavljuje
pokazuje nam se, jer ima dosta ljudi koji su razočarani okolišem svojim, dakle sredinom u kojoj žive, jer je izvaran, jer je isprevaren, vodi nas nekako tamo da mi vrlo brzo odustanemo od toga da postoji i utjeha, i da postoji Bog, i da postoji oslonac kod samoga Boga. Kao da smo navikli na to da osjećamo se poraženim. Osjećam se poraženim na različitim mjestima, u školi, u kući, u općini. I želio bi odustati, želio bi pobjeći od toga. Kod nas postoji jedna mana koja se sve više ustaljuje u ovim našim krajima, pa to ima i među fratrima. Kao da i ovi naši tereni nisu naši tereni. Kao i da samostani koje mi imamo tamo i među muslimanskim krajevima nisu naši samostani. Pa ih se onda vrlo lako bi se odrekli. I odricali smo ih se u tome smislu. Vuče nas onda ta ideja, ta ponekad bespomoćnosti ili nelogičnosti, razočaranosti koja postoji u ovome svijetu, vuče nas onda da komentiramo, da onda iznosimo svoje mišljenje, ali da iznosimo svoje mišljenje sa puno ozlovoljenosti, sa puno ogorčenosti, pa sve što se pojavi u društvenome smislu u ovom našem svijetu, imamo neki svoj komentar i sve nas vodi na nešto što je negativno. E, to nije malenost u Franjinome smislu. Jer malenost u Franjinome smislu je ona koja se uza svu muku koju imamo ovdje kod kuće oslanjam na to, na objavu. Koju objavu? Na to da se na Boga mogu osloniti. Jer veliki i pametni mogu nama možda i reći, nema smisla ovdje gdje živite. Veliki i pametni mogu reći, Franjevački red, zaboravite, prekrižite fratre. Veliki i pametni nama mogu reći da sav naš trud koji smo imali ovdje, i mi fratri zajedno sa narodom, da to nema nikakvog smisla. Treba novije krenuti, prekrajati. To nije malenost u Franjinome smislu. Iz ovog Franjinoga teksta iščitavamo dalje, braće i sestre, nešto što nas se na poseban način sviju tiče, a to je kad Franjo kaže, nije mi niko drugi odredio kako ću ja živjeti, nego mi sam Bog kazao šta trebam činiti. I to da mi je sam Bog kazao, to nije nešto što je vidljivo, nego je to nešto što se događa, dakle, u ljudskoj nutrini. Gdje meni Bog progovara? Pa ne progovara mi kroz neke zvučnike, nego progovara mi kroz moju nutrinu i u toj nutrini svojoj ja mogu doseći odaziv, dati u biti odgovor samome Bogu. A Franjo, znajući to za tu nutrinu, dakle, malenost je vezana uz nutrinu, ne uz vanjštinu. Ali Franjo, znajući zato, onda piše u opomenama u jednome tekstu svojoj braći, s fratrima, piše, najprije kanite se sve zavisti. A zavist je nešto što u prvom redu nije malenost. Mi, braćo i sestre, imamo, kud se god okrenemo, postoji zavist. Zavidni smo nekad drugim ljudima što posjeduju neke talente, a mi ih nemamo. Zavidni smo ponekad nekim ljudima što imaju više, što imaju bolje, pa to onda moju nutrinu razara. Bog u nju ne može ništa progovoriti. Čak ponegdje ima onih slučajeva gdje ti je Bog pripustio, imaš bolesno dijete ili imaš muku s ocem ili majkom koji umiru 10 ili 15 godina, a pored tebe susjed živi jednostavno, živi bogato, nema nikakvih problema, pa unutrini se ljutiš na Boga i zavidiš tom čovjeku i samome Bogu prigovaraš. Ponekad nas zavjest može odvesti čak i do te mjere da ono sve što je dobro oko nas ne gledamo kao dobro, nego u njemu tražimo manu. Franjo nadalje kaže što je vezano za ovu nutrinu, klonite se, dakle, ne samo zavisti, nego se klonite ogovaranja i spletkarenja. Mi živimo na terenima, mi živimo u takvome sustavu u kojem je moguće, osobito danas preko medija,
ogovarati, ali ne samo ogovarati, nego ispletkariti kako bi se domoglo nečega. Ovo spletkarenje, braće i sestre, ono je nekad moguće i na višim razinama, tamo gdje mal čovjek i ne dokučuje te ljudske tajne, tamo negdje iza naše pozadine, kada se odlučuje nešto, a mi ne znamo, kada se odlučuje nešto što narod ne zna, toga se treba odreći. Treba se odreći ili maniti, kako sveti Franjo kaže, svakog mrmljanja i svađe. Jer ko mrmlja i koji se svadi nije malen. A mi se svadimo ovdje na ovim našim terenima oko međa i oko livada. Svadimo se oko prostorija, podijeljenih kuća. Svadimo se oko ideja, oko uvjerenja i mi pratri. Svadimo se, dakle, ponekad i oko nekakvih ideala, a ta umrmljanje i ta svađa nisu, dakle, nimalo znak malenosti. I ono što Franjo na poseban način naglašava, jer jedno iz drugoga izlazi, tamo gdje je zavist i spletkarenje, tamo gdje postoji svađa, tu će doći i nepravda. A nepravda je u biti u konačnici završava uništenjem samoga sebe. U ovom Franjinom spomenutom tekstu, braći i sestre, spomenut ću samo još ovaj jedan element, to je što je u biti, što čini čovjeka dalje malenim. Pa čini ga koncepcija života. I zato se Franjo ne odlučuje da živi negdje na drvetu kao stilit, nego se odlučuje da živi u zajednici. Ali šta je temelj te zajednice? Ništa drugo, kaže on, nego Evanđelje i Isus Krist. Dakle, temelj zajednice nisu ni prvi posjedi koji su oni imali. Vrlo rano je sveti Franjo na vrhu Njemačke imao samostan, fratarski samostan, ali nije ta širina u tom smislu bila temelj njegove zajednice. Nije bio posjed temelj njegove zajednice. Nije bio ni broj ljudi temelj njegove zajednice, nego on kaže samo Evanđelje i Isus Krist. Mi živimo u različitim zajednicama. Mi fratri u fratarskoj, svećeničkoj. Živite vi u svojoj obiteljskoj, župnoj. Živite u mjesnim zajednicama. Živite u općini. Pa možemo uzeti konačnici i narod kao jedna zajednica. Ako u toj zajednici ne vlada, nije temelj, baš što kaže sveti Franjo, Božja riječ i Isus koji kroz nju progovara, onda postaje temelj sve drugo. Ponajprije, vrlo često smo u opasnosti da svoju zajednicu iskorištavamo. Ja ne živim za zajednicu, nego želim živjeti od zajednice. Meni se mora izlaziti u susret, jer zato postoji zajednica. Ponekad ima to u obitelji, na jedno dijete se naglasak stavi i on iskorištava sve moguće pogodnosti, dok drugi nema pravo na to. Vrlo često ljudi se nalaze u zajednicama u kojima pokazuje nešto što je protivno malenosti, a to je da želi vrijediti. To je baš ono što sveti Franjo kaže, ta slava, on je suprotstavlja Kristovoj poniznosti. Ja sam u jednoj zajednici neko ko je Bog i batina. Ja sam u jednoj zajednici neko ko mora vrijediti. Nije bitno šta je u pitanju, ali mene se mora pitati. Jer da si me pitao, drugačije bi bilo. Dakle, taj osjećaj da vrijediš ili da moraš vrijediti razara zajednicu, ali ne samo zajednicu, nego pokazuje čovjeku da nije malen. Kroz zajednicu čovjek ponekada, i to mu je naravno nekad i uspije, želi rang i poziciju. Ponekad postoji u zajednici takav oblik spletkarenja da se lako čovjek popne na rang i na poziciju. U zajednici nekad ne gleda neko zajednicu, nego gleda svoj vlastiti uspjeh. Pa onda nekad to i mi, fratri, radimo nešto da se 200 godina iza spominje naše ime. Želimo biti maleni. Da se spominje koliko sam vrijedio ili koliko sam radio. A nekad, braće i sestre, postoji možda je to i najgori oblik. Neko je u zajednici samo iz vlastite koristi.
Nisam ja došao da budem sa vama zato što vam ja govorim tako i tako, nego što meni nešto treba. Neka nam Sveti Franjo bude ovdje uzorom, da budemo maleni kako u svojoj vjeri u evanđeoskome smislu malenosti, tako i u svojim nastojanjima, svojoj nutrini i tako u svojim zajednicama. Amen, hvaljen Isuse Marija. Vjerujem u jednoga Boga. Na svetkovinu svetog Franje, našeg patrona, iznosimo ti, Oče nebeski, naše ponizne molitve za našu župnu zajednicu, crkvu Kristovu i sav svijet. Po primjeru svetoga Franje, daj, Gospodine, da u svojoj župnoj zajednici svjedočimo tvoju ljubav prema odbačenima, blizinu bolesnima, siromašnima i osamljenima, molimo te. Daj, Gospodine, da crkva Tvoja s papom našim Franjom i svim kršćanima sluša Tvoju riječ i vrši je na jednostavan i ponizan način, molimo Te. Pomozi nam, Gospodine, da ustrajemo u dijalogu s drugima i različitima i da u svakom čovjeku vidimo brata i sestru, molimo Te. Podaj nam, Gospodine, da te sa svetim Franjom radosno slavimo zbog ljepote tvojih stvorenja i da čujemo kako nam ti govoriš iz prirode i stvari, molimo te. Daj da u ovom vremenu kušnje budemo istinski svjedoci povjerenja, nade i zajedništva sa svim ljudima dobre volje i odgovorno doprinosimo boljitku našega svijeta, molimo te. Naše pokojne primi, Gospodine, u svoju vječnu radost i nagradi ih svojim milosrđem, molimo te. Svemogući Bože, primi naše ponizne molitve i potakni nas da po primjeru svetoga Franje budemo radosni glasnici i svjedoci Tvoje dobrote i ljubavi u ovom svijetu. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Nice.
Molimo, braće i sestre, da ova naša misla i žrtva bude prirodna Bogu Otcu svemogućem. Prinosimo ti, Gospodine, ove svoje darove, daj da njima dostojno proslavimo tajstvo križa, što ga je Sveti Otac Franjo čitava života odano prihvaćao. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu, Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući i vječni Bože. Tvojim je darom sluga Tvoj Franjo stupao putovima uzvišenog siromaštva i poniznosti i postigao vrhunac evanđeoskoga savršenstva. Njega si zapalio serafskim žarom, te se neizrecivo radovao u svim dijelima Tvojih ruku. Označio si ga svetim ranama i u njemu nam dao sliku raspetoga Isusa, našega Gospodina. Po njemu Tvoje veličanstvo hvale anđeli, klanjaju se gospodstva i dršću vlasti, nebesa i nebeske sile i blaženi serafi zajedničkim klicanjem slave. Daj, molimo s njima, i naše glase primi, dok kličemo poniznim hvalospjevom. Svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao namuku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze i kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Franjom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica.
Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, sa svetim Franjom i svima svetima, koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu svemoćemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Gospodin Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodin bio vas da s vama. I s Duhom Tvojim. Jaganjca Božijega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo da se riječi i ostavit će duša. Thank you.
nam po svetinjama koje smo primili dobrotu i apostolsku revnost svetoga Franje, da snagu Tvoje ljubavi uložimo za spasenje svih ljudi po Kristu gospodinu našemu. Amen. Na kraju ove svete mise želim svima vama, župljanima, trećorecima i pramašima, štovateljima svetog Franje, čestitati današnju svetkovinu. Neka sveti Franjo usliši sve vaše molitve. Onima koji nose ime današnjeg sveca, Franjo, Frano, Franka i slične izvedenice, želim sretan i blagoslovljen imendan. Hvala Bogu da smo mogli lijepo i dostojanstveno proslaviti zaštitnika naše župe svetog Franju Asiškoga. Hvala svima vama koji ste ovih dana dostojanstveno sudjelovali na svetim misama. Hvala svećenicima koji su ove dane bili na raspolaganju za svetu ispovijed. Hvala župnom zboru i Visu Gloria koji su pod ravnanjem profesorice Jane Čavar i gospodina Tomislava Vrdoljaka obogatili liturijska slavlja ovih dana. Hvala čitačima, ministrantima, prakaraturima i svima koji su na bilo koji način pridonijeli da ovogodišnja proslava prođe lijepo i dostojanstveno. Ovih dana smo imali gosta u župnoj kući, kušali smo ih lijepo dočekati i počastiti domaćim specijalitetima koje ste nam darivali ovih dana. Hvala svima vama koji ste od srca darovali janje, pite, kolače, piće ili novčani prilog za potrebe dočeka naših gostiju za patron naše župe. Po zagovoru svetog Franje neka gospodin nagradi sva vaša dobra djela i usliši vaše molitve. Poslije mise pozivam fratre, svećenike i novake na objed u župnu kuću. Zahvaljujem ravnatelju Radio Marije, pateru Mati Aniću i njegovoj ekipi za prijenos svete mise iz naše župaje na današnju svetkovinu svetog Franje Asiškoga, nebeskoga zaštitnika ove župe. Hvala profesoru Fra Josipu Joziću za predvođenje misa ovih dana. Vjerujem da nam je kroz svoja promišljanja približio zaštitnika naše župe, asiškog siromaška svetog Franju Asiškoga i njegove osobine koje možemo nasljedovati u svom životu. Fra Josipe, hvala ti i nadam se da ovo nije tvoj zadnji dolazak u Bilu. Poslije mise nemojte žuriti kući. Nastavimo bar kratko naše slavlje ispred crkve uz piće i iće. Potrebni su nam lijepi ljudski susreti. Čini se da smo se udaljili jedni od drugih. Ove godine mještani sela Bila, kao pravi domaćini, odlučili su počastiti sve vas koji ste došli proslaviti patron naše župe ovdje u Biloj. Biće i pjesme, tu su naši svirači Vilim Kasalo i Mirko Kelava iz Srđevića, kojima zahvaljujem što su izdvojili vrijeme i došli nam malo zasvirati i zapjevati. Zato zadržimo se malo ispred crkve, lijepo nam je i vrijeme, a južina neće pobjeći. Svima želim ugodan i lijep dan i dobar tek. Živjeli. Gospodin s vama. Neka vas blagoslovi Gospodin i neka vas čuva. Amen. Neka vam licem svojim obasja, milostiv neka vam bude. Amen. Neka pogled svoj Gospodin svrne na vas i mir vam podari. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vas da. Amen. Pođimo u miru. Amen. Klanjamo ti se, presveti Gospodin.